Pred Osijekom je oktanom nabijen vikend. Od sutra pa do nedjelje Osijek je domaćin prestižne King of Europe drift utrke u tek izgrađenom adrenalinskom parku. King of Europe zapravo će obuhvatiti 4 različita natjecanja. Organizatore utrke iz autokluba Slavonija primio je danas osječki gradonačelnik Krešimir Bubalo. U Osijeku boravi i Michael Procure, predsjednik King of Europe, kao i Marino Pirić, predsjednik Drift Hire kluba koji je nositelj Croatian Drift Challenge licence. Kruna je ovo petogodišnjeg rada autokluba Slavonija uz usku suradnju sa gradskom upravom. Iza autokluba Slavonija dosad je organizacija 11 događaja ove vrste. Za održavanje King of Europe događaja u Osijeku morali su se ispuniti brojni uvjeti. Od samog sustava natjecanja, od suđenja, od sigurnosnih aspekata, same staze, od pozicije, jer tu postoje neka pravila kako HAKS, Hrvatski auto i karting savez, pa skroz do FIE, znači do međunarodne organizacije, to vam je kao formula recimo. Znači to se sve mora zadovoljiti, ali to je tek onaj neki početak. Tako da, odlučili smo se na ovaj projekt, one su došli ovdje i sad zajedno to slažemo. Tako da će ne samo mi njima pokazati što mi možemo, nego će i one nama dati svoje iskustva, tako da i mi u idućim eventima budemo sve bolji i sve jači. Ovaj događaj započeo je s održavanjem prije 7 godina. Tijekom sezone vozi se 8 utrka u 8 zemalja. O osječkoj utrci izvještava čak 76 televizijskih postaja, što je izuzetna sportska i turistička promocija grada. Procjenjuje se kako će utrku vidjeti 68 milijuna gledatelja, a u osječkim hotelima tijekom vikenda, zahvaljujući ovom sportskom događaju, je dodatnih 400 gostiju iz inozemstva. Petak je dan za treninge, kvalifikacije počinju u subotu u 9 ujutro. Puno je i popratnih događaja poput sekcije car voša, nagradnih igara i tombola. Cijena cjelodnevne ulaznice je 30 kuna.